Poštovani gledatelji televizije Zapad, srdačan pozdrav u emisiji Nedeljna poruka vjernicima. Danas slavimo 21. nedjelju kroz godinu, pa poslušajmo riječ Božju. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme dođe Isus u krajeve Cezareje Filipove i upita učenike: što govore ljudi, ko je sin čovječi? Oni rekoše: jedni da je Ivan Krstitelj, drugi da je Ilija, treći opet da je Jeremija ili koji od proroka. Kaže im: a vi, što vi kažete tko sam ja? Šimun Petar prihvati i reče: ti si Krist pomazanik, sin Boga živoga. Na to Isus reče njemu: blago tebi Šimune, sine Jonin, jer ti to ne objavi tijelo i krv, nego Otac moj koji je na nebesima. A ja tebi kažem, ti si Petar stijena i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju i vrata paklena neće je nadvladati. Tebi ću dati ključeve kraljevstva nebeskoga, pa što god svežeš na zemlji bit će svezano na nebesima, a što god odriješiš na zemlji bit će odriješeno na nebesima. Tada zaprijeti učenicima, neka nikome ne reknu da je on Krist. Braće i sestre, moglo bi se reći kako je današnje evanđelje životni ispit za apostole, a sastoji se od svega dva pitanja. Na prvo pitanje, što govore ljudi, tko sam ja, znali su dati odgovor jer su imali određenu literaturu, to jest čuli su što ljudi misle o Isusu. Ovo je bilo pitanje kojim je Isus želio dobiti povratnu informaciju kakav je učinak ostvarilo propovijedanje učenika koji su bili poslani da navijeste Kraljevstvo Božje. Navode se razni likovi, Ivan Krstitelj, Ilija, Jeremija ili jednostavno jedan od proroka. Rezultati ovog Isusovog istraživanja nisu povoljni, jer svi koji su iznijeli svoje mišljenje odnose se na ono staro. Nitko nije shvatio novost i uzvišenost poruke koju je Isus donio. Sada Isus želi čuti odgovor na to pitanje od onih koji su stalno s njime. A što vi kažete, tko sam ja? Ovo je pitanje za koje nije postojala literatura, za koje čak nije dovoljno ni osobno iskustvo, iako je ono bitno, već je potrebna zahvaćenost Božjim duhom. Svi apostoli stoga šute. Ipak, jedan se javlja i izjavljuje: ti si Krist pomazanik, sin Boga živoga. Bio je to pravi odgovor kojeg je dao samo jedan učenik, ali ne svojim sposobnostima, već mu je to objavilo nebo. Budući da je bio otvoren djelovanju Duha Svetoga koji mu je objavio skrivenu istinu, Isus Petra naziva stijenom, temeljem crkve koju ništa neće nadvladati, jer je građena na čvrstoj stijeni, a to nije Petar, već sam Isus Krist. Vrata paklena, koja neće nadvladati, označavaju carstvo mrtvih, pa se time želi naglasiti kako oni koji svoj život izgrađuju na Kristu neće ugledati smrti, već će njihov život zadobiti ispunjenje u vječnosti. Isus Petru predaje ključeve nebeskih vrata, što znači da mu daje odgovornost onima koji ulaze kroz ta vrata. Na koncu evanđelja nalazi se čudna rečenica kojom Isus zabranjuje da apostoli drugima obznane da je on Krist. Zašto to čini? Zato što Isus nije Mesija kakvog su ljudi očekivali. On nije kralj ratnik koji će osloboditi izraelski narod od rimske vlasti, već utjelovljeni Bog koji je oslobodio čitavo čovječanstvo od vječne propasti. To ljudi i neće shvatiti, pa je bolje ne bacati biserje pred svinje, jer ako po njegovim djelima nisu shvatili tko je on, što im onda svjedočanstvo riječima može pomoći? Tko je Isus u sebi ne smije biti stvar predaje, već svaki čovjek treba doći do iskustva koje će u konačnici rezultirati time da kaže: ti si Krist pomazanik, sin Boga živoga. I nama svakome ponaosob Isus svakog dana iznova postavlja pitanje: što kažeš, tko
tko sam ja. Naučili smo na vjeronauku tko je Isus. Načitali se članaka i knjiga o njemu i podosta toga možemo o njemu reći iz stečenog znanja. Ali to nije odgovor koji on traži. On od svakoga od nas traži da mu odgovori na pitanje tko je Isus za mene osobno. Da li je Isus uistinu i za mene Sin Boži? Ili je on tek dio preuzete tradicije, a da nam u svakodnevici malo ili ništa ne znači? Uzalud nam iznijeti najuzvišenije hvalospjeve u čas Krista, dati divno svjedočanstvo riječima, ako se to ne vidi na nama. Tko je Isus za mene, vidi se u tome kako živim, kako svjedočanstvo dajem drugima. Braćo i sestre, ispovjedajmo jezikom, ali još više dijelima svakodnevno svoju vjeru da je iza svakoga od nas Isus uistinu Sin Boži, kako bi Bog i sa nama mogao graditi svoju crkvu. Amen. Hvaljen Isus i Marija, srdačan pozdrav i Boži blagoslov.